Dobro jutro, ekipa. Evo, čini mi se da je danas čak i više magle nego jučer, a i vjerojatno je iznad magle oblačno, jer nema niti toliko svjetlosti kako je bilo jučer, ali Bože dragi, to je to. No da, polako, dan po dan, sve smo bliže božićnim raznim manifestacijama i to me doista veseli. Ne znam, to je tak neko, sve izgleda onak puno lakše, puno šarenije. Ponekad imam čak osjećaj da se i cijeli svijet malo primiri u to vrijeme. Znači ovi tam kaj rade razne sranje, kao da se i oni malo primire. Ali bomo vidjeli kako bude ove godine, jer ove godine na sve strane samo nekakve podjele, svako vuče na svoju stranu. Idijati. Ništa ekipa, uživajte.